Ono što ću vam sada reći će vas šokirati. Mislili ste da poznajete svoju obitelj? Mislili ste da znate tko su ljudi s kojima živite pod istim krovom? Ali što ako sve što vjerujete nije istina? Što ako se iza slatkih osmijeha i nježnih riječi krije nešto što će vam promijeniti život zauvijek? Ako se još niste pretplatili, učinite to sada, prije nego što priča nastavi. 90% ljudi koji gledaju nisu pretplaćeni. Marija je mislila da je imala savršen brak. 3 godine braka s Petrom bile su kao iz bajke. Živjeli su u maloj kući na periferiji Zagreba, skromno ali sretno. Petar je radio kao električar, a ona kao medicinska sestra u lokalnoj ambulanti. Svaki dan je bio isti, ujutro bi zajedno pili kavu, razgovarali o planovima, smijali se sitnicama. Ali ono što je Marija najviše voljela bio je odnos s Petrovom majkom, Anom. Ana je bila žena od 70 godina, uvijek nasmijana, uvijek spremna pomoći. Kad god bi Marija kuhala, Ana bi došla u kuhinju i rekla: draga moja, miris je predivan, dobar tek. I uvijek bi to rekla s onim posebnim osmijehom koji je Mariju uvijek usrećio. Ana je bila majka koju Marija nikad nije imala. Njena vlastita majka umrla je kad je imala samo 12 godina, a otac se preženio s ženom koja ju je tretirala kao teret. Marija nije znala da će joj te 3 jednostavne riječi promijeniti život zauvijek. Ana je uvijek znala što reći u pravi trenutak. Kad bi Marija bila umorna nakon dugog dana u ambulanti, Ana bi joj masirala ramena i rekla: moja draga snaho, ti si blagoslov za ovu obitelj. Kad bi se Marija posvađala s Petrom zbog sitnica, Ana bi ih pomirila s nekoliko mudrih riječi. Bila je srce obitelji, ona koja je sve držala na okupu. Petar je bio jedini sin i Ana ga je obožavala. Ali nikad nije pokazivala ljubomoru prema Mariji. Naprotiv, uvijek je ponavljala: konačno je moj sin našao pravu ženu. Ti si ono što smo čekali. Te riječi su Mariju uvijek rasplakale od sreće. Osjećala se kao da je napokon našla dom, pravu obitelj, mjesto gdje pripada. Svaki nedeljni ručak bio je ritual. Marija bi ustala rano, pripremila sve Anine najdraže jela, pašticadu, sarme, štrudlu od jabuka. Ana bi sjedila za stolom, promatrala Mariju kako služi i uvijek bi rekla iste riječi: dobar tek, draga moja. Ali osmijeh koji bi pritom uputila, taj osmijeh je bio poseban, topao, pravi, pun ljubavi. Ali što ako vam kažem da je Ana znala nešto što Marija nije znala o svom vlastitom mužu? Jednog dana u studenom, Marija se vratila ranije s posla. Imala je glavobolju i doktor ju je poslao kući. Kad je otvorila vrata, čula je glasove iz kuhinje. Ana je bila tu, kao što je često bila kad Petar dođe s posla. Ali ovaj put nešto je bilo drugačije. Razgovarali su tiho, gotovo šapćući. Marija je stala kod vrata, ne želeći im smetati. Ana je sjedila za stolom, a Petar je stajao pokraj nje, držeći ju za ruku. Mama, ne mogu više, rekao je Petar. Ne mogu više lagati, ona će saznati. Ana je pogledala svog sina i nježno mu stisla ruku. Neće saznati ako budemo pametni. Već 3 godine čuvamo tajnu, možemo još malo. Srce joj je počelo ludo kucati. O kojoj tajni govore? Zašto je Petar rekao da ne može više lagati? Ana je nastavila. Sina, znaš da je najbolje ovako. Ona je dobra djevojka, ali neki ljudi jednostavno ne bi razumjeli. Neke stvari bolje je zadržati u obitelji. U tom trenutku, Marija nije znala da će njena idilična stvarnost pasti kao kula od karata. Petar je uzdahnuo, ali... Mama, osjećam se grozno kad je vidim kako se trudi, kako kuha za nas, kako te voli kao vlastitu majku. A mi, Ana ga je prekinula, mi čuvamo ono što je važno. Čuvamo našu obitelj na svoj način. Ti znaš zašto je to potrebno. Marija je stajala kao ukočena. Noge joj se nisu htjele pokrenuti. Što god da je bila ta tajna, bilo je jasno da se odnosi na nju. Zašto je neki ljude neće razumjeti? Što to kriju od nje? Petar je nastavio. Ali kad je vidim kako ti govori dobar tek s tim osmijehom, kako te voli, kako misli da smo sretna obitelj. Ana se nasmijala, ali ovaj put njen smijeh nije zvučao toplo. Sina, upravo zbog toga što me voli, upravo zbog toga što misli da smo sretna obitelj, mora ostati ovako.
Neki ljudi su previše osjetljivi za istinu. Marija je u tom trenutku osjetila da joj se zemlja pomiče pod nogama. Što je Ana mislila pod neki ljudi su previše osjetljivi za istinu? Je li govorila o njoj? I što je to što bi moglo uništiti njihovu obitelj ako se sazna? Marija je htjela ući u kuhinju i pitati ih izravno, ali nešto ju je zadržalo. Instinkt joj je govorio da sačeka, da čuje više. Ana je ustala s mjesta. Sina, vjeruj mi, 20 godina sam čuvala tajne u ovoj obitelji. Znam što radim. Tvoja žena je dobro dijete, ali jednostavno ne bi razumjela. Bolje je da ostane sretna u neznanju, nego nesretna u istini. Petar je klimnuo glavom. Imaš pravo, mama, ali nekad se osjećam kao da izdajem sve. I tebe, i nju, i sebe. Ana mu je prišla i zagrlila ga. Ne izdaješ nikoga, sina. Čuvaš sve nas. To je ono što čine ljudi koji vole. Ali Marija još uvijek nije znala da je najveći šok tek čekao. Čula je kako Ana ide prema izlazu iz kuhinje. Marija se brzo povukla u dnevni boravak i pretvorila se da čita časopis. Ana je prošla pokraj nje, zaustavila se i rekla: Bog draga, nisam te čula da dolaziš. Kako je bilo na poslu? Osmijeh na njezinu licu bio je isti kao uvijek. Topao, iskren, pun ljubavi. Marija je jedva uspjela odgovoriti: Dobro, bako Ana, hvala što pitate. Ana joj je prišla i poljubila je u čelo. Ti si anđeo, dijete moje. Petar je sretan čovjek. I otišla je kao da se ništa nije dogodilo. Kao da Marija nije upravo čula razgovor koji će joj promijeniti sve. Te noći Marija nije spavala. Ležala je pokraj Petra. Gledala ga kako mirno spava i pitala se tko je ustvari muškarac pokraj nje. 3 godine braka, a ona ne zna što krije od nje. I Ana, žena koju je voljela kao majku, koja joj je uvijek govorila dobar tek s onim osmijehom, što ona krije. Marija nije mogla ni zamisliti da će istina biti gora od najgorih maštanja. Sljedećih dana Marija je pokušavala ponašati se normalno, ali svaku Aninu riječ, svaki Petrov pogled analizirala je drugačijim očima. Njihova mala kuća odjednom joj se činila puna tajni. Svaki kut, svaka fotografija na zidu, svaki razgovor, sve je dobilo novo značenje. Ana je i dalje dolazila svaki dan. Uvijek bi rekla: Dobar tek, draga moja, kad bi vidjela Mariju kako kuha ili jede. Ali sada Marija u tom osmijehu traži tragove laži. Je li Ana ikad bila iskrena prema njoj? Ili je sve što je mislila da zna o ovoj obitelji bila iluzija? Marija je počela obraćati pažnju na detalje koje nikad prije nije primijetila. Kad bi Petar razgovarao telefonom, uvijek bi izašao u drugu sobu. Kad bi stigla pošta, Ana bi je uvijek uzela prva. Kad bi se spomenulo Petrovo djetinjstvo, razgovor bi uvijek brzo skrenuo na drugu temu. Njihov brak odjednom joj se činio kao pozornica na kojoj svi igraju ulogu, a ona jedina ne zna scenarij. Petar joj je govorio: Volim te, kao što je uvijek govorio, ali Marija je sada čula sumnju u vlastitom glasu kad bi odgovorila isto. Kako možeš voljeti nekoga koga ne poznaješ? Ana je primijetila promjenu. Jednog dana je pitala: Draga, jesi li dobro? Izgledaš umorno. Marija je htjela reći istinu. Htjela je pitati o tome što je čula, ali nešto ju je zadržalo. Ana je dodala: Znaj da možeš uvijek razgovarati sa mnom. Ja sam tu za tebe kao za vlastito dijete. Te riječi su Mariju pogodile kao šamar. Kako Ana može govoriti takve stvari, a istovremeno kriviti tajnu od nje? Kako može reći da ju voli kao vlastito dijete, a zatim s Petrom šaptati o tome kako neki ljudi neće razumjeti istinu? Marija je počela postavljati pitanja koja će joj promijeniti sve. Većina ljudi koji gledaju zaboravi se pretplatiti. Ne budite još jedan. Pretplatite se sada. Marija Kovač, 28 godina. Oduvijek je sanjala o tome da ima pravu obitelj. Odrasla je bez majčinske ljubavi, s ocem koji je bio emocionalno odsutan i maćehom koja ju nikad nije prihvatila. U školi je bila tiha djevojčica, koja je sanjala o tome da jednog dana ima dom pun smijeha, topline i bezuvjetne ljubavi. Kad je upoznala Petra na vjenčanju prijateljice, mislila je da joj se san ostvario. Bio je šarmantan, pun razumijevanja i govorio je o svojoj obitelji s toliko ljubavi
da se Marija zaljubila ne samo u njega, već i u ideju da postane dio te obitelji. Moja mama će te obožavati, rekao joj je nakon njihovog trećeg spoja. Već je rekla da ne može dočekati da te upozna. I Ana ju je doista obožavala, bar je tako Marija mislila. Od prvog dana kad ju je dovela kući, Ana ju je zagrlila kao da je čeka cijeli život. Konačno, rekla je tada, konačno imam kćer. Te riječi su Mariju rasplakale, jer je to bilo sve što je uvijek željela čuti. Njihov brak bio je miran, pun malih sreća. Marija je voljela svoj posao kao medicinska sestra, jer joj je omogućavao pomaganje ljudima. A kad bi se vratila kući, čekala ju je topla večera i Petrova zagrljaj. Ana bi često već bila tamo, pripremila neko iznenađenje ili jednostavno čekala da razgovaraju. Marija nije znala da je sve što je mislila da zna o sebi bilo pogrešno. Bila je žena koja je vjerovala ljudima previše brzo, previše duboko. Kad bi netko rekao da ju voli, ona je to prihvatila kao istinu. Kad bi netko obećao da će biti tamo za nju, ona je računala na to. Ta naivnost činila ju je ranjivom, ali i dragom ljudima oko nje. Ana je često govorila, Marija, ti imaš prečisto srce za ovaj svijet. Sada se pitala nije li upravo ta čistoća srca razlog zašto su je prevarili. Je li bila prelepa meta za laganje, jer je htjela vjerovati u dobro u ljudima? Je li Ana iskoristila njezinu potrebu za majčinskom ljubavlju da je drži u tami? Svaki dan u ambulanti Marija je vidjela obitelji u krizi, parove koji se razilaze zbog laži, djecu koja pate zbog tajni roditelja. Uvijek je mislila da je sretna što to nije njen slučaj. Uvijek je mislila da su ona i Petar različiti, da njihova ljubav može podnijeti sve. Ali što ako se sve vrijeme varala? Marija se prisjetila kako je upoznala Petra. Bilo je to na vjenčanju njezine prijateljice Ive u malom selu pokraj Karlovca. Petar je bio šafer, ona kuma, i njihov susret bio je kao iz filma. Plesali su cijelu noć, razgovarali do jutra, a kad ju je pitao, može li ju nazvati, Marija je znala da joj se život mijenja. Imam osjećaj da te poznajem cijeli život, rekao joj je te noći. Marija je osjećala isto. Konačno je upoznala nekoga tko ju razumije, tko vidi u njoj više od samo zgodne medicinske sestre. Petar je slušao njezine snove, njezine strahove, njezinu priču o odrastanju bez majke. Moja mama će te obožavati, obećao joj je. Ona kaže da može prepoznati dobre ljude na prvi pogled. I Ana je doista prepoznala nešto u Mariji. Već na prvom susretu rekla joj je, dijete, osjećam da si mi rodbina. Nema objašnjenja za to, jednostavno znam. Marija se udala za Petra nakon godine dana veze. Vjenčanje je bilo skromno, ali lijepo. Ana je plakala od sreće, a Marija je mislila da konačno ima obitelj kakvu je uvijek željela. Sada imaš majku, rekla joj je Ana tog dana. I ja imam kćer koju nikad nisam mogla imati. Marija je mislila da je našla raj na zemlji. Prva godina braka bila je savršena. Ana je učila Mariju kako kuhati Petrova omiljena jela, kako njegovati biljke u vrtu, kako održavati kuću. Bile su kao majka i kćer koje se pokušavaju nadoknaditi za izgubljena godina. Ti si blagoslov za ovu obitelj, uvijek je govorila Ana. Međutim, sada kad se Marija prisjetila tih trenutaka, počela je uočavati čudne detalje. Ana nikad nije govorila o svojoj prošlosti. Nikad nije spomenula Petrova oca. Znala je samo da je umro kad je Petar bio mlad. Nikad nije bilo fotografija iz Petrove mladosti. Kad bi Marija pitala, Ana bi uvijek rekla, prošlost je prošlost, draga. Važno je samo ono što imamo sada. I Petar, koliko ga je zaista poznala kad se udala za njega. Znala je da radi kao električar, da voli nogomet, da je odan svojoj majci. Ali o njegovom djetinjstvu, o prijateljima, o prošlosti, gotovo ništa. Kad bi pitala, odgovarao bi kratko i mijenjao temu. Što ako se udala za stranca? Što ako je Ana znala da je to što čine pogrešno? Pretplatite se na kanal ako želite više ovakvih priča. Marija je počela diskretno istraživati. Kad Petar i Ana ne bi bili kod kuće, pregledavala bi stare papire, fotografije, sve što bi moglo dati odgovore na pitanja koja su je mučila. U Petrovoj komodi našla je staru novčanik, a u njemu fotografiju mlade žene koju nikad prije nije vidjela. Žena na fotografiji bila je lijepa,
s dugom tamnom kosom i osmijehom koji joj je bio nekako poznat. Na poleđini fotografije stajalo je: Za moju ljubav Petra, Ana, 1995. Marija je srce prestalo kucati. Ana? Ali Ana je Petrova majka, a ova žena na fotografiji bila je premlada da bude njegova majka 1995. godine. Marija je proučavala fotografiju. Žena je možda imala 25 godina, što bi značilo da je sada imala oko 55, ali Ana koja živi s njima izgleda na 70 godina. Kako je to moguće? Je li postojala druga Ana u Petrovom životu? Te noći, dok je Petar spavao, Marija je ustala i otišla u dnevni boravak. Uključila je svjetlo i počela pregledavati obiteljske fotografije koje su visjele na zidu. Sve fotografije bile su iz posljednjih 3 godine, njihovo vjenčanje, Božići, rođendani. Nijedna stara fotografija, nijedna uspomena iz Petrove mladosti. Zašto nema fotografija iz Petrove prošlosti? Što skrivaju? Marija se prisjetila razgovora koji je slučajno čula. Ana je rekla: 20 godina čuvam tajne u ovoj obitelji. Što se dogodilo prije 20 godina? I zašto su te tajne toliko važne da ih moraju skrivati od nje? Sljedećeg dana, dok je Ana bila u kupovini, a Petar na poslu, Marija je prošla kroz Aninu sobu. Ana je uvijek govorila da može ući kad god hoće, da se osjeća kao kod kuće. Ovo je tvoj dom koliko i moj, uvijek je govorila. Ali sada kad je tražila dokaze, osjećala se kao provalnik. U Aninoj komodi našla je stari album fotografija. Prva fotografija bila je ista ona žena s dugom kosom, samo starija. Ali to nije bila Ana koju je poznavala. Ova žena na fotografijama bila je viša, tamnije kose, potpuno drugačijeg lica. Tko je bila ta žena? Lisala je album dalje. Fotografije mladog Petra s tom ženom. Petra kako raste, ide u školu, slavi rođendane. I uvijek ta ista žena pokraj njega. Na jednoj fotografiji stajalo je: Petar s mamom Anom, 10. rođendan. Ali žena na fotografijama nije bila Ana koju je Marija poznala kao Petrovu majku. Marija je osjećala da joj se svijet ruši. Tko je žena koja se predstavlja kao Petrova majka? Gdje je prava Ana? I zašto su joj lagali 3 godine? Čula je kako se otvara vrata. Ana se vraćala iz kupovine. Marija je brzo vratila album na mjesto i požurila u kuhinju. Bog draga, rekla je Ana kad je ušla. Kuhala si? Miris je predivan. Dobar tek. I opet taj osmijeh. Topao, iskren, pun ljubavi. Ali sada Marija je znala da je taj osmijeh skriven ogromnu laž. Tko je zaista žena koja joj govori dobar tek svaki dan? Ana Baklić, žena koja se predstavljala kao Petrova majka, zaista je imala 70 godina, ali njen pravi identitet bio je misterij. Rođena je u malom selu u Slavoniji. Imala je tešku mladost obilježenu ratom i siromaštvom. Ostala je udovica vrlo mlada, bez djece. I većinu života provela je radeći kao čistačica u različitim kućama. Ana je uvijek bila žena s velikim srcem, ali i velikim tajnama. Ljudi je voljeli zbog njezine dobrote, ali nitko je nije dovoljno dobro poznavao da pita o njezinoj prošlosti. Bila je majstorica u prilagođavanju različitim obiteljima, u postajanju ono što su oni trebali da postane. Prije 20 godina Ana je radila kao čistačica za obitelj Kovač. Da, Marija je nosila isto prezime kao Petrova prava obitelj. To nije bila slučajnost. Petar Kovač živio je s majkom Anom Kovač i ocem Josipom. Bili su srednja klasa, pristojni ljudi koji su radili naporno za skroman život. Josip je umro u prometnoj nesreći kad je Petar imao 17 godina. Ana Kovač, Petrova prava majka, bila je slomljena. Nije mogla podnijeti gubitak muža, a istovremeno je pokušavala podržati sina koji je išao na fakultet. Stres je bio prevelik. Dobila je živčani slom i morala je biti hospitalizirana. Tada se dogodilo nešto što nitko nije mogao predvidjeti. Ana Baklić, čistačica, postala je više od služavke. Postala je nezamjenjiva podrška obitelji u krizi. Kad je prava Ana Kovač morala ići na liječenje koje je trebalo potrajati mjesecima, Ana Baklić ponudila se da se brine za Petra i kuću. Ne mogu ostaviti to dijete samo, rekla je tada. Neću uzeti lovu za to. Jednostavno ne mogu gledati kako pati. I ostala je.
Dan po dan, tjedan po tjedan, mjesec po mjesec. Kuhala je za Petra, prala, čistila, slušala ga kad je plakao zbog majke i oca. Petra je počeo zvati ju teta Ana, a zatim jednostavno Ana. Za mladog čovjeka koji je izgubio oba roditelja, ona je postala jedina obitelj. Kad se prava Ana Kovač vratila iz liječenja nakon 6 mjeseci, našla je sin koji je potpuno ovisan o ženi koju je tek poznavala i tada se dogodila tragedija koja je promijenila sve. Prava Ana Kovač doživjela je novi živčani slom kad je vidjela koliko je sin otuđen od nje. Nije mogla podnijeti što je druga žena zauzela njezino mjesto u sinovu srcu. Jedne noći, dok su Petar i Ana Baklić spavali, uzela je sve tablete koje je imala za depresiju i nikad se više nije probudila. Petar je bio uništen. U razmaku od 2 godine izgubio je oba roditelja. Ana Baklić je bila jedina osoba koja mu je preostala. Jedina koja ga je razumjela i voljela. Prirodno se dogodilo da ona postane njegova majka. Nelegalno, ali emocionalno. Ali zašto su morali lagati Mariji o tome što se dogodilo? Odlično. Nastavljam s dijelovima 7.11. Za više sadržaja ovako, pretplatite se i aktivirajte obavještenja. Ana Baklić i Petar počeli su živjeti kao majka i sin nakon tragične smrti prave Ane Kovač. Petar je završio fakultet, počeo raditi kao električar, a Ana je postala srce njihova malog doma. Ali njihov odnos nije bio običan odnos majke i sina. Ana je bila žena koja je cijeli život čekala pravu obitelj. Nikad se nije udala, nikad nije imala djecu. I kad je Petar počeo tretirati ju kao majku, njezino srce se napunilo na način kako nikad prije nije iskusila. Ali isto tako, nije mogla zaboraviti da nije Petrova prava majka, da je njena uloga privremena, umjetna. Sin, govorila mu je kad je bio tužan, ti si jedino što imam na ovom svijetu. A Petar joj je odgovarao, a ti si jedino što imam ja, mama Ana. Ti razgovori postali su ritual između njih, način potvrđivanja veze koja je bila istovremeno duboka i krhka. Kad je Petar upoznao Mariju, Ana je bila sretna zbog njega, ali i uplašena. Što ako Marija otkrije istinu o njihovoj obitelji? Što ako neće razumjeti kako Ana nije prava majka, već žena koja je jednostavno preuzela tu ulogu kad je Petar ostao sam? Što ako će Marija misliti da je to čudno neprirodne? Petar, rekla mu je tada, možda bi trebao reći Mariji istinu o tome kako smo postali obitelj. Ali Petar se usprotivio. Mama, zašto komplicirati? Ti si moja majka u svakom smislu osim biološkom. To je sve što trebamo znati. Ana je prihvatila tu logiku, jer je željela zadržati obitelj koju je konačno našla. Kad su predstavili Mariju kao Petrovu majku, to joj je dalo osjećaj legitimnosti koji nikad prije nije imala. Konačno je bila nečija prava majka, makar i lažno, ali laganje je postalo lakše s vremenom i teže zaustaviti. Marija je bila savršena snaha, ljubazna, poštovana, zahvalna. Ana je zaboravila koliko je lijepo imati nekoga tko te voli kao majku, bez postavljanja pitanja. Svaki put kad bi Marija rekla baka Ana ili hvala vam što ste me naučili kuhati, Ana bi se osjećala kao da je konačno našla svoje mjesto u svijetu. Petar je također uživao u tome što ima normalnu obitelj za pokazati. Kad bi kolege s posla pričali o svojim majkama, on je mogao pričati o Ana kao da je uvijek bila tu. Kad bi se Marija hvalila njegovom odgojem, on se osjećao ponosno, kao da je zaista odgojila žena koju je predstavljao kao majku. 3 godine braka prošle su u savršenoj iluziji. Ana je bila idealna svekrva, Petar idealan muž i sin, Marija idealna snaha i žena. Svi su igrali svoje uloge tako uvjerljivo da su skoro zaboravili da je to uopće gluma. Ali duboko u sebi, Ana je znala da laganje nije moglo potrajati zauvijek. Svaki put kad bi Mariji rekla dobar tek, osjećala je teret laži na svojemu srcu. Nakon što je Marija pronašla fotografije prave Ane Kovač, počela je obraćati pažnju na sve sitnice koje nije primijetila ranije. Ana koja živi s njima ima potpuno drugačiji rukopis od onoga na starim pismima koje je našla u kući. Njihova Ana govori slavonski dijalekt, dok su stara pisma napisana zagrebačkim slangom. Marija je počela tražiti tragove prave Ane Kovač. Otišla je na groblje i pronašla njen grob.
Ana Kovač, rođena 1965. Umrla 2005. Voljena majka Petra. Na grobu je bila fotografija, ista ona žena s dugom tamnom kosom koju je vidjela na fotografijama kod kuće. Znamennica je bilo jasno. Žena koja se predstavljala kao Petrova majka nije bila Ana Kovač. Prava Ana Kovač umrla je prije 18 godina, a Petar se ženim prije 3 godine. To znači da je lagao o svojoj majci od prvog dana njihove veze. Srce joj je kucalo tako glasno da je mislila da će svi u tramvaju čuti. Vratila se kući kao u snu, pokušavajući razumjeti što to znači za njen brak, za njezin život, za sve što je mislila da zna o svojoj obitelji. Kad je stigla kući, Ana je bila u kuhinji, pripremala večeru. Bog draga, rekla je s onim poznatim osmijehom. Kuhao je gulaš tvoj omiljeni. Dobar tek kad sjedneš jesti. Marija je gledala u ženu koja joj je bila kao majka 3 godine i pitala se tko je zaista. Tko je žena koja je ukrala identitet mrtve osobe. Te noći Marija nije mogla spavati. Ležala je pokraj Petra i promatrala ga u snu. Lice joj je bilo poznato, drag, voljeno, ali sad je znala da čovjek kojeg voli krije od nje nešto fundamentalno, identitet vlastite majke. Zašto bi to učinio? Što je toliko strašno u istini da ju je trebao skriti? Sljedećeg dana, dok su Petar i Ana bili vani, Marija je nazvala staru prijateljicu Ivu, onu na čijem je vjenčanju upoznala Petra. Iva, sjećaš li se Petra s vjenčanja? Je li spomenuo nešto o svojoj obitelji? Marija, zašto pitaš? Je li sve u redu? Iva je bila zabrinuta. Samo me zanima. Molim te, pokušaj se sjetiti. Pa, sjećam se da je rekao da mu je majka umrla kad je bio mlad. I da živi sam. Zašto? Tvoja svekrva nije bolesna, nadam se. Marija je srce prestalo kucati. Rekao je da mu je majka umrla. Da, baš se sjećam jer mi je bilo žao. Rekao je da je ostao sam vrlo mlad i da zato cijeni obitelj toliko visoko. Petar je rekao da mu je majka umrla, a zatim joj je predstavio drugu ženu kao svoju majku. Ako ste stigli do ovdje, pretplatite se na kanal, vi ste posebni. Marija je sada znala da živi u kući punoj laži. Svaki osmijeh, svaka reč ljubavi, svaki trenutak sreće bili su zasnovani na prevari. Petar i žena koju zove Ana lagali su joj od prvog dana, a ona je bila previše naivna da pita prava pitanja. Ali što je najgore, počela je shvaćati da nije jedina žrtva u ovoj situaciji. Žena koja se predstavlja kao Ana također je bila više od obične lagaljice. U njezinim očima Marija je vidjela tugu, krivnju, ali i strah. Strah od čega? Od otkrivanja istine? Marija je počela obraćati pažnju na to kako Ana reagira kad se spomene prošlost. Svaki put kad bi netko pitao o Petrovom djetinjstvu, Ana bi postala nervozna, mijenjala bi temu ili jednostavno rekla: to je daleko prošlost, draga. Zašto kopati po starinama? Jednog dana, dok su sjedile na terasi i pile kavu, Marija je odlučila testirati Anu. Bako Ana, kad je Petar bio mali, kakvim je igračkama volio igrati? Ana je zastala s šalicom na pol puta do usta. Pa, volio je običnim igračkama. Autići, lopte, znaš kako su djeca. A ima li neko posebno sjećanje s njim kad je bio malen? Ana je stavila šalicu i pogledala u daljinu. Draga moja, kad si moja dobi, sva sjećanja se pomiješaju. Važno je samo ono što imamo sada. Odgovor je bio prelagani, previše uopćen. Prava majka bi imala 1000 specifičnih priča. Marija je počela shvaćati da Ana ne poznaje Petrovo djetinjstvo, jer ga nije dio. Te noći Ana je ostala kod njih na večeri, kao što je često činila. Promatrala je kako Ana i Petar komuniciraju. Bio je tu neki neizgovoreni razgovor između njih, kao da se sporazumiju pogledom. Kad god bi Marija postavila pitanje o prošlosti, oni bi se pogledali, a jedan od njih bi preuzeo odgovor. Petar, sjećaš li se one priče kad si imao 10 godina i... Počela je Marija, ali Ana ju je prekinula. Oj, draga, vidim da je mlijeko prekislo. Hoćeš li ići po novo? To nije bila slučajnost. Ana je prekinula svaki pokušaj razgovora o Petrovom djetinjstvu i Petar je bio zahvalan na tome. Marija je vidjela olakšanje na njegovom licu kad god Ana preusmjeri razgovor. Nakon što je Ana otišla, Marija je direktno pitala Petra:
Zašto mama Ana nikad ne priča o tvom djetinjstvu? Petar je kratko odgovorio. Mama ne voli nostalgije. Kaže da je važno samo sadašnjost. Ali Marija je znala da to nije istina. Ana ne priča o Petrovom djetinjstvu jer ga ne poznaje. Sljedećih tjedana Marija je postala detektiv u vlastitom domu. Kad bi Ana i Petar razgovarali, prisluškivala bi iz druge sobe. Kad bi Ana ostala sama, pokušavala bi je zapravo pitati o prošlosti. Kad bi Petar bio na poslu, tražila bi dokaze o tome tko je Ana zaista. U staroj komodi našla je Ana osobnu iskaznicu. Ana Baklić, rođena 1954. u Vinkovcima. Na adresi je stajao stari adresa iz Zagreba, ne adresa gdje sada živi. Marija je pomoću interneta pronašla da je ta adresa bila u zgradi koja je srušena prije 5 godina. Ana Baklić bila je prava osoba, ali njezin život prije dolaska u Petrovu kuću bio je misterij. Marija je pokušala pronaći nekoga tko ju poznaje, ali Ana kao da nije imala prošlost. Nema fotografija s prijateljima, nema pisama od rodbine, nema ništa što bi upućivalo na život prije Petra. Jednog dana, dok je Ana bila u banci, Marija je prošla kroz njezinu torbu. Našla je mali notes s telefonskim brojevima. Jedan broj bio je označen s dr. Matić za Petra. Marija je nazvala taj broj. Halo, ovdje je ordinacija dr. Matića, psihijatra. Psihijatra? Marija je bila šokirana. Žao mi je, pogrešku sam nazvala. Ali nije bila greška. Ana je čuvala broj psihijatra za Petra. Zašto Petar ima psihijatra? I zašto Ana čuva taj broj, a ne Petar sam? Marija je počela shvaćati da tajna nije samo o tome tko je Ana, već o tome što se dogodilo Petru. Te noći pokušala je razgovarati s Petrom. Petar, osjećam se kao da te uopće ne poznajem. Nikad ne govoriš o svojoj prošlosti, o djetinjstvu, o tome kako si odrastao. Petar je postao defenzivan. Marija, zašto kopamo po prošlosti? Zar nije dovoljno ono što imamo sada? Volim te, mama Ana te voli, mi smo sretna obitelj. Ali ja želim poznavati muža. Želim znati o tvom djetinjstvu, o tvojim prijateljima, o tome kako si postao osoba koju si danas. Petar je uzdahnuo. Marija, neke stvari bolje je ostaviti pokopane. Ima stvari u prošlosti koje ne valjaju nikomu. Koji stvari, Petar? Što se dogodilo što je toliko strašno da o tome ne možeš razgovarati s vlastitom ženom? Petar je ustao s mjesta. Ne mogu o tome razgovarati. Molim te, ne pitaj me više. I otišao je iz sobe, ostavivši Mariju samu s 1000 pitanja i nijednim odgovorom. Pretplatite se i postanite dio naše obitelji. Marija je toga trenutka shvatila da živi s 2 osobe koje ne poznaje. Petar, muškarac za kojeg je mislila da je otvoren i iskren, bio je zatvoren i pun tajni. Ana, žena koju je voljela kao majku, bila je netko potpuno druga osoba s pogrešnim identitetom. Noćima nije spavala. Hodala je po kući kao duh, promatrala fotografije na zidovima koji su sve sada imale novo, zlokobno značenje. Sve što je mislila da zna o svojoj obitelji bilo je laž. Sve što je mislila da osjeća, bilo je zasnovano na prevari. Najgore od svega bila je činjenica da ju Ana i dalje tretirala s istom ljubavlju kao uvijek. Svako jutro bi rekla, dobro jutro, draga moja. Svaki obrok bi završila s, dobar tek. Svaki razgovor bi završila s, volim te kao vlastito dijete. Kako Ana može reći da ju voli kao vlastito dijete, a istovremeno joj lagati o osnovnim činjenicama o svojem identitetu? Kako može gledati Mariju u oči i pretvarati se da je netko tko nije? Marija je počela sumnjati u vlastiti razum. Je li moguće da griješite o svemu? Je li moguće da 3 godine živi u potpunoj iluziji? Možda je Ana doista Petrova majka, a ona se vara. Možda su fotografije koje je našla bile neke druge Ane Kovač. Ali duboko u srcu znala je istinu. Ana Baklić nije Ana Kovač. Petar je lagao o svojoj majci. I oboje su lagali njoj. Marija je došla do točke gdje je morala donijeti najvažniju odluku svojega života. Može li nastaviti živjeti u laži koja ju čini sretnom, ili mora potražiti istinu koja će možda uništiti sve što voli? Može li se pretvarati da ne zna ono što zna, ili mora suočiti i Petra i Anu s onim što je otkrila? Te noći je sjedila na terasi, gledala zvijezde
i plakala za životom koji više neće biti isti. Bez obzira na to što odluči, njezina nevinost je bila izgubljena. Više nikad neće moći gledati Anu i vidjeti jednostavno ljubaznu svekrvu. Više nikad neće moći gledati Petra i vidjeti jednostavno voljenog muža. Sutra ujutro morala je donijeti odluku koja će joj promijeniti život zauvijek. Ako se osjećate emocionalno, aktivirajte zvonček i pretplatite se. Sljedećeg jutra Marija je odlučila suočiti se s Anom direktno. Čekala je da Petar ode na posao, a zatim je sjedila za kuhinjski stol gdje je Ana pripremala ručak. Ana, rekla je, moramo razgovarati. Ana je zastala s najfu u ruci. Naravno, draga. O čemu? O tome tko ste vi zaista. Ana je polako stavila nož na ploču i okrenula se prema Mariji. U njezinim očima više nije bilo udvaranja ili iznenađenja. Bilo je tu samo tugu i ostavku. Znate, zar ne? Rekla je Ana tiho. Znam da niste Ana Kovač. Znam da je prava Ana umrla prije 18 godina. I znam da ste vi Ana Baklić iz Vinkovaca. Ana je sjedila na stolac nasuprot Marije i počela plakati. Ali to nisu bile suze krivnje. Bile su to suze olakšanja. Bože moj, rekla je kroz suze. Ne znate koliko sam čekala ovaj dan. Koliko sam noći ležala budna i pitala se kad ćete saznati istinu. Marija nije očekivala ovakvu reakciju. Ana, zašto? Zašto ste lagali? I zašto Petar laže o tome tko ste? Ana je obrisala suze i pogledala Mariju s tolikom tugom da joj je srce puklo. Draga moja, priča koju vam moram reći tako je složena da ne znam odakle početi, ali zaslužujete znati istinu. Ana je ustala, otišla do kuhinjske komode i izvadila star kartonska kutija. Sve je ovdje, rekla je. Sve što trebate znati o tome kako sam postala Petrova majka. U kutiji su bile stare fotografije, pisma, dokumenti. Ana je počela lagano vaditi stvari i razmještati ih po stolu kao da slaže puzzle. Marija, ja sam bila Petrova dadile. Kada je prava Ana Kovač dobila živčani slom nakon muževe smrti, ja sam se brinula o Petru. Bio je slomljen, uplašen mladić od 17 godina koji je ostao potpuno sam na svijetu. Ali to još uvijek nije objasnilo zašto su lagali Mariji. 6 mjeseci sam se brinula o njemu kao da je moj vlastiti sin. Kuhala sam mu, prala, slušala ga kad je plakao, držala ga kad je imao noćne more. A kad se njegova prava majka vratila iz bolnice, Ana je zastala i uzela jedan duboki udah. Kad se vratila nije mogla podnijeti što je njena sin vezaniji za mene nego za nju. Vidjela je da me zove mama Ana, da traži mene kad mu je loše, da se više pouzda u mene nego u nju. I to ju je slomilo. Ana je pokazala Mariji staro pismo. Ovo je pismo koje je napisala prije nego što je završila sa životom. Pisalo je tamo da ne može živjeti knowing da je izgubila sina, da je druga žena zauzela njezino mjesto u njegovom srcu. Marija je čitala pismo kroz suze. Prava Ana Kovač pisala je o tome kako osjeća da je izgubila sve. Muža, sina, pa i sebe. Molim Anu Baklić da se brine o mojemu sinu. Pisalo je na kraju. Ona je bolja majka nego što sam ja ikad bila. To je bilo kao udar u želudac. Pretplatite se ako vjerujete da ove priče trebaju biti ispričane. Ana je nastavila objašnjavati. Kada je prava Ana umrla, Petar je bio potpuno uništen. Krivio je sebe za majčinu smrt. Mislio je da je on kriv, što je voljela mene više od nje. Završio je kod psihijatra, dr. Matića, o kojemu ste zvali. Marija je počela razumjeti zašto Ana drži kontakt psihijatra. Petar je još uvijek na terapiji, još uvijek se bori s krivljom. Ana, zašto mi niste rekli istinu kad smo se prvi put susreli? Ana je pogledala u daljinu. Draga, kad vas je Petar doveo kući, on vas je predstavio kao djevojku koju voli više od života. Bio je tako sretan, tako pun nade, a ja sam vidjela da ste vi preslatka, prečista za ovakve komplikacije. Kakve komplikacije? Marija, Petar i ja nismo obična obitelj. Mi smo dvije osamljene osobe koje su našle jedna drugu u najgorijem trenutku života i postale obitelj iz nužde. To nije romantična priča. To je priča o preživljavanju. Ana je uzela Marijinu ruku. Kad sam vas upoznala, vidjela sam kako gledate na nas kao na savršenu obitelj. Vidjela sam kako žudite za tim osjećajem pripadanja. I pomislila sam, zašto joj uništiti tu iluziju?
Zašto je teretiti našim problemima kad može biti sretna? Marija je počela razumjeti da Ana nije lagala iz zle namjere, već iz ljubavi. Ali Ana, 3 godine sam živjela u laži. I bile ste sretne te 3 godine, zar ne? Ana je plakala. Vidjela sam kako vas Petar voli. Kako vi volite njega. Kako ste konačno našli obitelj o kojoj ste sanjale. Zar bi bilo bolje da ste znali istinu i pitali se jesmo li mi pravi ljudi za vas? Marija je morala priznati da je Ana imala djelomično pravo. Bila je sretna te 3 godine. Bila je sretnija nego ikad prije u životu. Ali sada se sve činilo drugačije. Ana, što s Petrom? Zašto on nastavlja s laganjem? Ana je uzdahnula. Petar se boji da ćete ga ostaviti ako saznate koliko je slomljen. On se još uvijek krivi za majčinu smrt. Misli da je prokleta osoba koja uništava sve koji ju vole. Kad vas je upoznao prvi put nakon godina se osjećao normalno. Marija je počela razumjeti da nije jedina žrtva u ovoj priči. Za više otkriće ovako pretplatite se i aktivirajte obavještenja. Te večeri kad se Petar vratio s posla, našao je Mariju i Anu kako sjedio za stolom, obje plakale, držeći se za ruke. Stao je na vratima kuhinje, kao da je vidio duh. Marija, počeo je, ali Ana ga je prekinula. Sina, sve sam joj rekao. Zna istinu o tome tko sam ja i što se dogodilo s tvojom majkom. Petrov lice je postalo blijedo kao kreda. Sjedio je na treću stolcu i sakrio lice u ruke. Marija, žao mi je. Žao mi je što sam te lagao. Žao mi je što sam... Petro. Marija ga je prekinula. Pogledaj me. Podigao je glavu. U očima mu je bila tolika tuga da je Marija počela razumjeti koliko bol je nosio sve ove godine. Petro, zašto misliš da te neću voljeti ako znam istinu o tvojoj prošlosti? Jer ja uništavam sve koje volim, rekao je kroz suze. Majka mi je umrla jer je mislila da voljam drugu ženu više od nje. Što ako i ti shvatiš da sam prokleta osoba? Marija je ustala, prišla mu i zagrlila ga. Petro, ti nisi kriv za majčinu smrt. Ti si bio dijete koje je ostalo bez oca. I trebalo je nekoga tko će ga voljeti. To što se tvoja majka nije mogla nositi s tim, nije tvoja krivnja. Ana je dodala. Sina, govorila sam ti to godina. Ti si dobra osoba koja zaslužuje ljubav. U tom trenutku Marija je shvatila da njena obitelj nije savršena, ali da je prava. Petar, Ana i ona nisu bili povezani krvlju ili zakonskim obavezama. Bili su povezani nečim jačim, međusobnom potrebom, ljubavlju koja je rasla iz boli, obiteljskim vezama koje su odabrali, a ne nasljeđeni. Ana, rekla je Marija, hoću da znate da vi jeste moja svekrva. Možda niste Petrova biološka majka, ali ste mu majka u svakom drugom smislu. I meni ste majka koju nikad nisam imala. Ana je zaplakala od sreće. Draga moja, jeste li sigurni? Sigurna sam, ali od sada nema više laži među nama. Nema više tajni. Mi smo obitelj i obitelj se temelji na istini. Petar je pogledao svoje 2 najvažnije žene i prvi put nakon godina osjećao je mir. Ako ste stigli do ovdje, vi ste posebni. Pretplatite se na kanal, lajkajte video, aktivirajte zvonček i podijelite s 3 osobe koje trebaju čuti ovo. Mjesecima nakon tog razgovora, obitelj je postala jača nego ikad prije. Petar je nastavio ići kod doktor Matića, ali sada i Marija ide s njim ponekad. Ana je konačno mogla govoriti o svojoj prošlosti, o tome kako je postala dio njihove obitelji. Marija je saznala da Ana nikad nije imala vlastitu djecu, ne zato što nije htjela, već zato što nije mogla. Njena vlastita tuga za obitelju koju nikad nije imala, činila ju je savršenu majkom za Petra, koji je izgubio svoju obitelj. Znate što je najciudan? Rekla je Marija jednog dana dok su sjedile na terasi. 3 godine sam tražila savršenu obitelj, a imala sam ju cijelo vrijeme. Jednostavno nisam znala da savršenstvo ne znači odsustvo problema, već prisustvo ljubavi. Ana je nasmijala. Draga moja, obitelji koje izgledaju savršeno izvana, često su najslomljenije iznutra, a obitelji poput naše, koje su stvorene iz ništa, često su najjače. Petar je konačno mogao pričati o svojoj majci, i pravavoj majci, Ani Kovač, koja mu je dala život, i o Ana Baklić, koja ga je naučila kako živjeti. Imam 2 majke, govorio je prijateljima. Jednu koja me rodila i jednu koja me odgojila. Obje volim jednako.
Marija je shvatila da je istina koju je tražila bila kompleksna nego što je očekivala. Nisu bili obična obitelj koja je nastala rođenjem ili brakom. Bili su obitelj koja je nastala potrebom, tugom i odluko da ljubav bude jača od okolnosti. Ana je preuzela majčinsku ulogu jer ju je Petar trebao. Petar je prihvatio Ana kao majku jer je trebao nekoga tko će ga voljeti. A Marija ih je voljela jer je konačno našla mjesto gdje pripada. Svaki put kad bi sada Ana rekla dobar tek s osmijehom, Marija bi znala da taj osmijeh krije priču o ženi koja je žrtvovala vlastiti identitet da bi stvorio obitelj za dvoje osamljenih ljudi. A to je bilo ljepše od bilo kakve savršene obiteljske priče. Ponekad one najveće laži skrivaju najdublju istinu, da ljubav ne poznaje granice, da obitelj ne mora biti određena krvlju i da pravi dom nastaje kad ljudi odluče voljeti jedan drugog unatoč svemu. Ana Baklić možda nije bila Ana Kovač, ali bila je mama Ana. Žena koja je spasila Petra od samoće i dala Mariji majčinsku ljubav koju nikad nije imala. I to je bila jedina istina koja je važila. Njihova kućica na periferiji Zagreba i dalje je miran, pun smijeha i topline. Jedina razlika je što sada znaju da njihova obitelj nije nastala slučajno. Nastala je izborom, žrtvom i ljubav, koja je jača od bilo kakve istine. A Ana još uvijek govori dobar tek s osmijehom, jer sada zna da joj taj osmijeh više ne mora skrivati ništa.